ali on već dugo pada jer naša omladinska škola nije ni sjena što je bila, a i naša proizvodnja mladih igrača unutar prve momčadi uopće više ne postoji. Jer smo imali trenere i imamo sada trenera koja uopće budućnost kluba ga apsolutno uopće ne interesira. On juče nakon što je vodio na pripreme između ostaloga Rukavinu našeg jednog bisera, koji je pokazao da je neslučeni talent i najavljuju ga kao neko čudo nogometno, a vidjeli smo to jer je prije godinu i pol dana igrao za našu B momčad i bio već tada najbolji igrač druge lige. Onda je bio na pripremama u Sloveniji gdje je u jednoj utakmici zapalio čudo sve nas koji smo gledali na televiziji i sve, i čovjek poslije toga nije igrao ni jednu minutu. Juče ga pozovu u klub, njega i njegovog menadžera, i kažemo da nek ide u hrvatski dragovoljac. Halo? I to mu nije on rekao opet, niti mu je to rekao član neke uprave. Jer oni ne razgovaraju s ljudima. Oni su žive u nekom svom paralelnom svijetu, niti znaju, i onda se kukavički skrivaju i onda isturaju druge ljude. Pozovite ovoga, recite mu to. Pozovite ovoga, recite mu to. I onda ljudi koji nemaju ovlasti, nemaju mogućnosti, ispadaju budale, a nada se ispade Dinamo budala. I Dinamo je na tržištu sve sramotniji, više svi okreću glavu od njega, niko ne želi s njima komunicirati. Idemo tema 2. Znači, ovako, znači, kaže da u vremenskom razdoblju od lipnja do rujna 2022. godine uprava dovede u Dinamo sljedeće igrače za koje uvjete dolaska prethodno dogovorio Zdravko Mamić. Znači sljedeće, ja nisam uprava od 2015. godine, ali su me ljudi iz kluba zvali stalno, uključujući i njega najmanje, ali drugi ljudi, svi su me zvali, od predsjednika, predsjednice uprave do svih drugih službi su me zvali i uvijek bi me pitali nešto, što vi gospon Zdravko mislite, šta bi vi u tom slučaju napravili. I sad slušaj ovo. Taj glupi, primitivni, bivši policijski djelatnik koji ne zna da je lopta okrugla, misli da lopta skače jer je žaba u lopti. On kaže, pa mi smo uprava odbili, kaže, predlagao je pjacu Marka, koji ima 27 godina i koji nam je podario 25 miliona eura od njegovog transfera, dao vrlo važne golove u našoj karijeri, rođeni Zagrepčanec, čovjek koji je ponikao u Dinamu, koji je osobno mene nazvao i rekao, gospodin Zdravko, možete li pomoći? Ja bih htio se vratiti u Dinamu kao slobodan igrač. Nikakvih transfera nema, vrlo pristojna plaća, možemo to i uvjetno dogovoriti. Želim revitalizirati svoju karijeru u Dinamu. By the way, pjaca je u toj sezoni, prije nego što me nazvao, participirao ukupno u 44 utakmice. Ne, naravno, po 90 minuta, ali participirao u 44 utakmice. I nakon toga me je zvao i molio me da, kad sam to Čačiću rekao, čovjek samo što se nije ispovraćao. Kačavenda.